Branko, osim što daje dobre glazbene savjete, daje dobre ove, mi imamo dobre ove nogometne razgovore i u stvari tu se jako smo se tu povezali, što je meni isto jako bitno. Tako da ovoga, osim glazbe i nogomet nam je drag, a što se glazbe tiče uvijek nekako nađemo isti smjer i zajednički jezik.